Trenutna situacija, prilike kao i potrebe Hrvata u Srbiji bile su ključne teme razgovora čelnike ove manjine sa predstavnicima 18 hrvatskih županija. Tokom tri dana koliko je trajala poseta bilo je prilike za produbljavanje komunikacije, ali i da se odnosi podignu na institucionalni nivo. Mi smo i više nego zahvalni vodstvu zajednice hrvatskih županija što su po prvi puta u svojoj povijesti izvan Republike Hrvatske došli u ovakvom broju. To je znak za nas i podrške i priznanja za naše napore koje činimo da hrvatska zajednica u ovim prostorima i dalje ostvaruje svoja prava, da očuvamo ime i da gradimo perspektive razvoja. Predsjednik Hrvatske zajednice županija Goran Pauk istakao je da je svrha njihove posete upoznavanje sa životom Hrvata u Srbiji kao i sa problemima sa kojima se suočavaju i dodao da postoji mnogo prostora za saradnju. Postoji puno polja na koje možemo pomoći našim Hrvatima ovdje u Vojvodini, bilo institucionalno sa razine državne vlasti, što već na jedan način funkcionira, ali mislim da bi trebalo biti na puno višoj razini i zato ćemo se zalagati u Republici Hrvatskoj prema našoj vladi, a s druge strane i da mi kao zajednica županija možemo pomoći van ovih 13 županija koje su već na određeni način pomažu, da možemo naći još neke institucionalne oblike pomoći kako ćemo uspostaviti još bližu i tješnju suradnju sa Hrvatima u Vojvodini. Poseta predstavnika hrvatskih županija završena je prijemom kod predsjednika pokrajinske vlade Igora Mirovića.